Mama sam 3 divne djece i supruga. Volim ljude, volim se družiti, volim pomagati. Ništa mi se ne sviđa sa mojim zubima. Predispozicijom, genetikom, od mog tate i s mamine strane imamo znači te dentalne probleme, a i u trudnoćama sam ostala bez zubi, znači zadnjih zubi. Prednji su još donekle okej, pa sam mogla kao nasmijeti. I onda sam dobila paradentozu i počeli su, znači i oni zdravi zubi su počeli propadati i otpadati. I onda više onako, sama od uvijek se smijem, volim se smijeti, više nije bio osmijeh onako od srca, nego onako više bilo, znate, potisnuti. Sada će se to sve promijeniti. U Štimac centru dentalne medicine započela je put prema novom blistavom osmijehu. Iva je došla s jednom klasičnom lošom slikom zuba. Kod nje će biti potrebni apsolutno svi zapravo radovi, odnosno jedan veliki timski rad koji se sastoji i od kirurga, od protetičara, od konzervative, naravno dentalni laboratorij je tu isto jako bitna stavka. Kao i svima, takva jedna situacija vrlo otežava dnevnu komunikaciju, ima problema naravno i sa žvakanjem i sa smijanjem, otežano priča. Prvo se kod takvih slučajeva uvijek odrađuje onaj kirurški dio, tako da ćemo sada prvo vaditi zube, ugrađivati implantate, dodavati kost, napraviti dizanje sinusa. To je ono sve za što se zapravo najdulje čeka. Nakon toga, nakon tog perioda liječimo zube, uzimamo otiske i radimo mostove. Isto tako ugrađujemo implantate na kojima također radimo mostove od potpunog cirkona, to je na full kontur tehnika, odnosno mostovi koji su napravljeni bez metala, čak i bez keramike, nego se rade isključivo od punog cirkona koji daje apsolutnu čvrstoću i izgleda fenomenalno. Joj, jedva čekam sebe vidjeti. Sa novim zubima, sa novom frizurom. Nakon što je cijeli tim stručnjaka obavio svoje zadatke, vrijeme je da Iva okrene novu stranicu u svojem životu. Jako sam zadovoljna sa novom promjenom. Nisam ni očekivala da će ovako izgledati. Ona je oduševljena. I moram reći da isto tako cijeli naš tim stvarno vrlo zadovoljan, sve je ispalo po planu. Napokon puna usta imam. Znači lijepi bijeli zubići. Sad se navikavam i sretna sam, zadovoljna sam i što je naravno najbitnije, sve je bilo bezbolno. Imala sam fobiju, sad je nemam. Iva je konkretno imala dosta želja, ali naravno ono što je bilo najbitnije to je ponovno vratiti osmijeh, imati lijepe bijele zube i da se može opet smijati. Mislim da smo tome uspjeli, zubi su stvarno lijepi. A ovako je izgledala njezina dentalna slika prije posjeta Štimac centru dentalne medicine. Nedostatak zubi, oni koje je bilo potrebno izvaditi, karijes. Ovakav osmijeh sada je iza nje. Iva se sada ponovno smije od srca. Kad sam se prvi put pogledala, nisam mogla povjerovati da sam to ja. Taj novi osmijeh vratio mi je samopouzdanje i ljepotu u život. Cijela bit ovih naših makeovera je zapravo ljudima vratiti život kakav su nekad imali. Odnosno kad ljudi izgube zube, primijetili smo u razgovoru da izgube onu žar i onaj osmijeh i veselje u životu. Hvala im zaista što su mi vratili osmijeh na lice.